korak unazad. Znači, zašto si odabrao biti u ovom životu, ovo tijelo i ovdje, nije da vidim taj grad i to, ali u tim nekim pozicijama u kojima se nalazimo, svako od nas. Zašto smo mi sad tu tako baš odabrali i što mi sad tu možemo primati, odnosno da se vratimo pod korak unazad, ono najvažnije što mi imamo je naše tijelo. I mi sa njim zapravo prikupljamo, odnosno ono kao antena, neke informacije mi daje, primamo i to tijelo je ipak nama najbitniji alat. Tako. I ono što mi radimo cijelo vrijeme, znači komuniciramo glasom, ali komuniciramo tijelom. I sad znači u nekakvim starim zapisima, nebitno, znači u nekakvom vrhunskim učenjima provodi se samo vrijeme sa nekakvim učiteljem. Znači nije to ništa sad spektakularno, je zato što oni imaju nekakva znanja i iskustva i to, ali to nije nešto što je nedostupno nama. I mi to cijelo vrijeme radimo, samo o tome moramo osloboditi svoju svijest. Znači, onda takav život podijeli na nekakva dva aspekta, to bi bio unutarnji i vanjski svijet. Evo se slažete, sad možemo tu pričati u detalje i na široko. Imamo unutarnji i vanjski svijet. I okej. Unutarnji je svijet naše doživlja i šta god mi nosimo sa sobom, ono što mi jesmo, mi smo vječni i tako dalje. A vanjski svijet je sve nekakve odnosi, ajmo reći poslovni svijet sad. Tako kažem, i sa djecom imate pregovaranje, znači imamo poslovno pregovaranje, pregovore sa djecom, sa, partnerima, poslu, pregovaranje na cesti kad vozite auto, ko će prvi, hoće ovaj vidi, jel me ne vidi, to je sve nekakav u 2 sekunde, znači ko će šta napraviti na cesti, tako da. Znači pregovaranje je na sve, znači ajmo to tako reći, osobni, poslovni nekakav dimenzija. Uvjerenja je jedna od stvari, znači predrasude, uvjerenja, očekivanja, jer šta je to zapravo? To je kao jedan prozorčić ili vrata. I sad vidiš sve kroz ta vrata i silno baš želiš proći samo kroz ta vrata. I ako ti neko kaže bilo šta drugačije, lijevo, desno, možeš se vratiti, možeš se vrtiti u krug. Sve je to krivo, znači prosudba, a i zaključaka i osuđivanje, whatever, zavisi koja energija, oko čega. Ne, ja kroz ta vrata moram proći. To su uvjerenja. Ne. I onda u jednom trenutku kad zapravo si mi dozvolimo, kad te, da tako kažem, bar praktičar, dovede u stanje gdje se ti opustiš. Znači, gdje nisi tijelo, to je povezano opet sa našim tijelima, naše tijelo može svašta, ali opet ne može sad, puno. Može puno, ne znam koji bi reći rekao. Ima neka ograničenja i onda mislimo da je sve ograničeno, a mi kao bića možemo svašta. I stalno nekakav primjer imam od nekuda, da su nekada civilizacije znala nešto što mi danas ne znamo. Ne. Sigurno. Da. Pa puno znanja je skriveno. Pa nije skriveno, nego zaboravilo se. Zaboravilo se, nije to ništa skriveno, ali imamo uvjerenja. Ali to smo stvorili zbog načina života i tako dalje. Znači, ako izađeš iz toga da je to sad dobro, loše, znači ti imaš uvjerenja, ok, samo kažeš ok, to je uvjerenje, da li ja tu mogu nešto promijeniti, ako mogu kako i šta mogu s tim učiniti, da li ja mogu s tim učiniti što god ja hoću, šta ti kažeš, bilo koje uvjerenje, Da. I onda si sad ti daješ snagu, kužiš, a to je suprotno od onoga svega kako mi živimo. Ne možeš ništa promijeniti, sve tako, ovo. Ali nije sad samo uvjerenje, nego je zaključak i k tome još i potvrde. Stalno, mora se stalno davati potvrda da bi to tako kažem živjelo, odnosno da se ne promijeni. Jer čim mi kažemo, gle, sad ti nešto već, sad se neke već stvari kužiš mogu drugčije vidjeti. Bez obzira što sad mi o tome sad samo danas uvodno razgovaramo. Sad, koje bi ti možda...
Znači, današnja tema je transformacija energije. Ok, sviđa vam se tema, očito, to mi je drago. Znači, nije energetska transformacija, što onak zvuči možda kao bolje sastavljeno, ali znači, transformacija energije, odnosno promjena, kompletna promjena. Teško je, u pravilu je nemoguće reći, mogu ja reći A je bilo A, sad je B, i onda je to svima jasno, sad je to kompletna promjena. Ali zapravo, ja ću vam moći prikazati i govoriti o tome kako sam ja došao do nekih određenih svojih promjena u životu. Sama transformacija je, mislim, što kažu i duhovni učitelji, prosvjetljenje, ne možeš objasniti, mislim. I onda imaš razne zadatke, učenje znanja i onda šta se dogodi? Ako neko kaže, ja sam uspio, ali to su riječi, ali zapravo kad se netko promijeni, kad se dogodi ta transformacija, onda ne moraš ni reći, ili tako? I ja ovako kažem, to sam napravio! To sam napravio! Jel tako? Položio sam ispit. To! To je kupno drugačija energija. Tako? Nisam ništa. Ali znači, napravio sam ispit. Znači, to je promjena. Već se nešto mijenja. I to je dokaz je kako se zove taj pokus sa elektronom. Znači, elektron se kreće na jedan određeni način kroz onu ploču, sad ne mogu sjediti, ali čim ga neko gleda, on se kreće drugačije. Jer oni to prate kasnije, a vide zapis, znači kretanje elektrona ide, a sad ću reći ovako, a čim ga gledaš ide ovako. Znači, jedan elektron od točke A do točke B kroz tu neku elektronsku ploču, ne mogu sad sjediti pokusa. Ali ako ga niko ne gleda, poslije oni dođu, znači bez pažnje nečije, oni imaju drugu putanju. I to je interesantno. I to je jedan dokaz, znači to je elektron je recimo zapravo dokaz da čim vi skrenete pažnju na nešto, zapravo se tu nešto mijenja. Tesla očito bio na jednoj drugoj razini, on je služio mnoge stvari i zašto ne? I ovog koje mi danas još ne razumijemo. Da, zašto ne? Čovjek to skuži. Kažu da je imao komunikaciju, kaj su otkopčao, imao je komunikaciju sa vanzemaljcima ili nešto, šta, zašto ne? Okej, mislim. Možda ima, okej, kad je dobro, ima godina, ali nema tu ništa, to je samo za populariziranje, sad je ovakav i onakav. Okej, mislim. Čovjek je da otkrije nešto, ajmo ovak, znači svako ko je učinio nekakvu veliku stvar, bio to znanstvenik, neki veliki učitelj, evo, koliko si ti volila pročitati, každa puno čitaš pa? Koju knjigu, nekog velikog pisca, poznat? Aha, pisca. Pa recimo, ne znam, Ana Karenina mi se bila jako pomnula kad sam je čitala u srednju. Sasvim dobar primjer. Znači, bilo koja vrsta pisca, znači, da napravi nekakvu vrhunsko, da tako kažem, dijelo, ali to ja volim reći, ne znam, Galileo ili ne znam, ili Tesla. Oni su u tom trenutku bili u stanju, u toj energiji, znači, kad su bili najopušteniji. Tad je nastalo nešto drugačije. Kad su se opustili, kad su bili prisutni, kad su svi mi zapravo smo imali nešto jako pametno, kad smo bili znate, sigurno znate neki, kad odusneš od svega i evo ti sad rješenje, Dva put mi se dogodilo, zna i Ester, kad sam prava suđa, kad mi je bila totalno prazna glava. Da. Meni je rješenje došlo. Da, a vjerojatno su neki poslovi. Mene u dušu. Molim? Mene u dušu. U dušu, a meni baš valjda ti ritmički pokreti, da ništa ne razmišljam i onda mi samo odjednom dođe rješenje. Da, zato što u tom trenutku... Možda voda. Da, totalno opušta. Ili voda, da. Gle, možda reagiraš, možda samo tam mjesto, možda ti... Da, ali nema veze, to opet bitno da si ti bila... Da. Zapravo sve dobro se događa kad smo onako... Da, a mislim, i nije loše odreagirati, mislim, nije loše, najbolje da ne reagiramo, znači, posebno sam baš sad imao jedan tečaj, znači, reaktivne te realnosti, znači, i očekivanja,
Znači to su isto razne skretnice koje nas dovode u shit, sad. Znači, ali kad mi ne bi imali reakciju, to je bilo super. Ali ok, ako imaš reakciju minutu i kažeš, ok, ova reakcija, znači ne znam, kuće me odvesti, ali ne treba mi, jel? Ok, super, ti si se ispuhao tu minutu ili 5, koliko te držalo, super, ajmo dalje. Znači, sad, tehnika može biti kažem koja god. Ja koristim Access, recimo, hladan tuš i tak dalje. To uopće nije bitno. Vi ste došli u stanje sebe, svog bića i to je ok. Da li to traje minutu, 5 ili nešto. Da, neki sistemi imaju kao godine pa vježbe pa prakticiraju. Zapravo, ako smo mi kompletni u svakom trenutku, ti možeš imati ta razna iskustva. Ti možda trebaš nešto vježbat da bi bio majstor nečega i tak dalje. Ali iskustva, ne znam kako u jednom stupnju, i bitno je i da si prisutan, jer ako si prisutan sa tim nekakvim energijama osobe u prostoru, i ne mora biti osoba, može biti prostor, na primjer, ovdje su prije nas bile trudnice, nekakav tu, znači šta one imaju, njihovo tijelo se transformira, to sad vi žene bolje znate od mene, ali znači njihovo tijelo se mijenja. I one su tu stavile tu, znači ima tu sad svega, tako evo, znači ja ću sad, ne znam, ali ja ću sad ispecificirati negdje. Bolovi, znači ima i bijes i patnja i tuga, znači šta još imamo tu, i veselje, neizvjesnost, tako, ima tu straha, dobro, strah, da. To je onako, ali razumijete, žena se mijenja, ide u drugo stanje, to mi nemaju baš u drugim jezicima tako kao mi, ali to je lijepo rečeno da je to drugo stanje. I znači mi smo sad tu, ne pričali mi o tome, sad kad pričamo, to sad ta vibracija nam, jel tako, malo postajemo svjesni. Ona je tu, bilo ih je, sad ću reći 10 recimo, i sve su bile trudne. I nije to sad nekakva energija, to je energija zapravo stvaranja, znači opet energija promjene, znači novi život, itd. I to je lijepo. I zato se mi danas ne osjećamo, samo zbog toga što smo u ovom prostoru, ne osjećamo loše, ali možemo percipirati to. Znači ne znam, u jednom stupnju. I bitno je i da si prisutan, jer ako si prisutan sa tim nekakvim energijama osobe u prostoru, i ne mora biti osoba, može biti prostor, na primjer, ovdje su prije nas bile trudnice, nekakav tu, znači šta one imaju, njihovo tijelo se transformira, to sad vi žene bolje znate od mene, ali znači njihovo tijelo se mijenja. I one su tu stavile tu, znači ima tu sad svega, tako evo, znači ja ću sad, ne znam, ali ja ću sad ispecificirati negdje. Bolovi, znači ima i bijes i patnja i tuga, znači šta još imamo tu, i veselje, neizvjesnost, tako, ima tu straha, dobro, strah, da. To je onako, ali razumijete, žena se mijenja, ide u drugo stanje, to mi nemaju baš u drugim jezicima tako kao mi, ali to je lijepo rečeno da je to drugo stanje. I znači mi smo sad tu, ne pričali mi o tome, sad kad pričamo, to sad ta vibracija nam, jel tako, malo postajemo svjesni. Ona je tu, bilo ih je, sad ću reći 10 recimo, i sve su bile trudne. I nije to sad nekakva energija, to je energija zapravo stvaranja, znači opet energija promjene, znači novi život, itd. I to je lijepo. I zato se mi danas ne osjećamo, samo zbog toga što smo u ovom prostoru, ne osjećamo loše, ali možemo percipirati to. Znači ne moraš biti 20 godina kod yoga majstora ili nečega da te to sad... Ali ako mi toga nismo svjesni, mi to poberemo, pa sutra možda eskaliraš tamo negdje bez veze na nekoga. Mislim, ne mora biti, ali može, jel? Ili ne znam, u nekakvoj trudnoći, pričamo o prostoru, u nekoj trudnoći se malo tu nešto oko vas vrti i onda kad postanete trudni imate tu, jel tako, neki taj pomalo vam postaje stvarnost. Govorim zato što ste žene, pa majke, jel, pretpostavljam, da. I tu, znači, ukoliko čovjek, a nije prisutan, a ako ste prisutni i to percipirate, i šta mi onda u Accessu, ok, to nije moje, znači ti si prisutan, ok, to nije moje, već si tim, ti sebe, ajmo tako reći, spasio, nisi spasio, ali nisi pobrao sa sobom. Uvijek je nekakva razina, jer mi smo ljudi
stalno to govorim, multidimenzionalni, multipraktik, ajde i to, ali više slojni smo, dodirujemo se sad svi tu, bez obzira, jel, ko je koliko tu, recimo, od mene, i mi tu nešto komuniciramo. I to je lijepo. I zato uvijek u nekakvom sloju negdje vam to može, da tako kažem, prođe. I onda on ipak kao zadnju reč šta bi rekli, zemlja se ipak okreće. On je došao do toga, sad ti... Radi se da. što hoćeš. Tako da vam je to, kad ste vi prisutni sami sa sobom. I onda neko otvara usta i priča... Ili to njegovo uvjerenje, da se zemlja okreće. Da. Ili on je bio upravo, on se uvjerio i tak dalje. Tako da, to su ta stanja, znači, koje ne moraju, znači, ovaj sistem Access Consciousness Barsa je nenasilan, jednostavan, prirodan, naravno, Reiki isto sistem, koji je da tako kažem, malo bi bio kompliciraniji, ali on je na drugi način učinkovit, nježan, ja ne znam, ljudi su tako znali super osjećati, zaspat, pa ne daš ih probuditi, pa plakanje. Šta radite sa tim točkama? Samo lagani dodir sa vrhovima prstima. To je recimo u jednoj rečenici. Znači, lagani dodir. Na početku se malo čovjeka opusti, znači provlači se energija, ništa spektakularno. I to je to otprilike sat vremena. Mislim, može trajati i duže kad ste s nekim da kao radite razmjenu ili kad je neko prijatelj. Ne mora se gledati na sat. Hvala Bogu ako nemaš ograničenje s vremenom. Znači, ono što se tu događa, kada se dotiruju točke, može se osjetiti taj, spomenuo sam, elektricitet. To može biti, ne znam, energija, vibracija, struja, whatever. Znači, neko to može doživljavati na prstima. Pričamo o onome koji stavlja prste. I tu se osjeća tako neka radnja, nešto se događa i u jednom trenutku se to smanji, odnosno nestane, odnosno toliko je malo da sad to zanemarivo. I onda znaš da možeš promijeniti položaj, znači sve je to negdje na glavi, ovako se stavljaju ruke i tako. I onda to postane zanimljivo. I onda netko osjeti ovako u tijelu ili lijeva strana pa desna pa to. Onda mi se znali ljudi, hladno im je, mislim, nije hladno u sobi, pa druga deka, pa treća deka, A to su sve nekakve opet, limitacije, odnosno uvjerenja, odnosno, kako bi rekao, borba da se nešto ne promijeni, Tijelo na taj način pokazuje, ide promjena, ali i onda su ljudi znali ovako se tresti, mislim, nije hladno u sobi. Ali onda nakon toga, potpuno jedna drugačija priča se pokaže. Jesam. Dobio sam. Ovo ništa spektakularno, znači Reiki, znači nebeska energija, oni nemaju Boga, oni imaju nebo, znači to je japansko učenje, staro nekakvih 200 godina, vrlo nježno, znači Mikao Usui je, doktor Mikao Usui je Japanac koji je sistem postavio jednostavno, temeljito, učinkovito, bezopasno. I ja taj sistem sam tako naučio, ja ga tako koristim. Ja stvarno ne znam, fenomenalno. Znači on je tada, prije 200 godina prilike, na drugom stupnju se radi može se raditi bez dodira, odnosno na daljinu, znači radi se kroz vrijeme i prostor, znači da nema tih ograničenja. Znači tu sad danas nije tema, ali to je nekakvo linearno što mi doživljavamo da se sve događa u nekakvom slijedu. Ali ako se sad vratimo u naše tijelo koje doživljava ovaj prostor, istovremeno sve u njemu, i onda možemo reći i možemo se na to nadovezati, da zapravo u ovom prostoru je sve što ste vi u njega donijeli, odnosno donijeli ste sebe, Znači vi kao biće koji nije
vezano uz tijelo, ali nije samo sa tijelom i sad ovdje, pa kad nema tijela nema ga, nego je vječno. Onda možemo reći da je sve zapravo tu, a to znači sva iskustva do sada i sva ona iskustva koje želite imati i sva ona iskustva koje trenutno proživljavate. Znači sve je to sa tijelom ovdje. I zato reiki je jedna lijepa vještina, tehnika, koja uključuje znači vas kompletno. Nakon tretmana, evo, reci nam sad malo ti. Pa nisam doživjela nikakve promjene, jedino na tretmanu kad je, ne znam, lijeva ruka je bila u pitanju i kronsku kad je radila. Ono baš sam osjetila. Znači što je bilo kreativnost, mislim da je kreativnost bila i nešto više. Ok, ne, da. Znači, to je taj dio, negdje u tijelu je to spremljeno bilo, jel? Ali, pazi, da li je sad pitanje da li je u tijelu ili je bilo negdje u tebi kao biću, jel? A tijelo ti je reklo na način na koji tijelo može reći. Eto, da. Viš kak je to istina sad negdje. Se osjeti u zraku da je to... Da. Priča oko access consciousness, znači to je moja druga transformacija. Po onih 5-6 godina koje to radim, stvarno ubrzala moj rad i slobodila na raznih uvjerenja koda je 20 godina prošlo mog rada i stvarno Nataša to jako dobro osjetila te promjene i da